Tvrtka Nacional d.o.o. slavi 30 godina postojanja. Sve je počelo 1994. kada je ova uspješna tvrtka počela s radom pod nazivom Maltrade d.o.o. Godinu dana nakon osnutka tvrtka mijenja ime u Nacional d.o.o. i ima 6 zaposlenih djelatnika. Profesionalan pristup i kvaliteta usluge, kako na početku, tako i danas, dokaz su da je moguće održavati uspješnim poslovanje i da je vizija i misija koju je prije 30 godina imao vlasnik i direktor tvrtke Željko Maletić opravdana. Naime, Nacional d.o.o. Bjelovar svojim je asortimanom i uslugama prisutan u više grana gospodarstva, poljoprivredi, metalnoj i drvoprerađivačkoj industriji, transportima i ekologiji. Od samog početka poslovanja Nacional se bavi i naftnim derivatima, prometom goriva i distribucijom maziva. Posebno su ponosni na dugogodišnju uspješnu suradnju s tvrtkom INA Maziva Zagreb, INA d.d., a u posljednje vrijeme i Petrol d.d., kao vodećim tvrtkama u prometu naftnim derivatima. U samim počecima tvrtka poslovanje širi otvaranjem benzinske postaje u Novom Virju. 4 godine nakon osnutka Nacional d.o.o. postaje ovlašteni INA-in distributer maziva, a s vremenom ponudu širi na svjetski poznate proizvođače. Distribuciju cestograđevnog bitumena uvode 2000. godine. 2001. godine proglašeni su najboljim ovlaštenim distributerom INA Maziva. 2002. godine tvrtka sklapa prvi ugovor s MOL-om za distribuciju bitumena na hrvatskom tržištu. Kasnije se poslovanje prenijelo na INA-u kao tada domaćeg proizvođača i distributera. Nacional se od 1997. počinje baviti prikupljanjem naftnog otpada i čišćenjem spremnika goriva. 2 godine kasnije šire svoju djelatnost na zaštitu okoliša, odnosno na prikupljanje opasnog otpada i usluga vezanih uz zaštitu okoliša. Osim vodeće pozicije u poslovanju, tvrtka nastoji biti aktivni sudionik u očuvanju prirodnih resursa i energije, koristiti proizvode i materijale koji ne zagađuju okoliš te nastoje upravljati procesima na efikasan način, koristeći alternativne izvore energije, solare i stvarajući minimalnu količinu otpada. U sklopu poslovanja tvrtka Nacional d.o.o. ishodila je brojne studije vezane za zaštite okoliša te studije i certifikate vezane uz poslovanje tvrtke. 2017. ishođeni su certifikati ISO 9001, ISO 14001 i SCCP, te su prošli 2 recertifikacije. Svake 3 godine ponavljaju certificiranja, a svake godine rade recertifikacije. Tvrtka je sinonim za sigurno poslovanje, ali i ugodno i stimulativno radno okruženje. U svoje zaposlenike puno ulažu, što pokazuju i rezultati poslovanja tvrtke. Danas zapošljavaju do 20 djelatnika te imaju poslovnice u Bjelovaru i Novom Virju. Odnos s kupcima, dobavljačima, zaposlenicima i lokalnom zajednicom iznimno je važan, a temelji se na dugoročnim partnerskim odnosima, povjerenju, poštenju, timskom radu, razumijevanju i međusobnom poštivanju. Kroz sve ove godine tvrtka raste i razvija se uvođenjem noviteta u svoje poslovanje. Sve se više šire na poslove vezane uz zaštitu okoliša, ne zanemarujući pritom osnovne djelatnosti vezane uz promet naftnim derivatima. I uz veliki pritisak na tržištu od strane velikih kompanija, pristupom, zalaganjem i kvalitetom usluge uspijevaju se održati i širiti krug partnera. Procjenjujući da na području procesuiranja neopasnih otpada postoji potreba za kvalitetnim pristupom, a vodeći se činjenicom da je otpad nedovoljno iskorišteni resurs, krenulo se prije svega s nabavom potrebne opreme i ishođenjem dozvola za ovu vrstu djelatnosti. Nabavljena su potrebna transportna sredstva, bager i prvi impaktor Aries 250, te je uslijedilo uhodavanje i probni rad. Zbog nedostatka prostora na postojećoj lokaciji u velikim sredicama u Bjelovaru krenulo se u potragu za adekvatnom parcelom na kojoj bi se mogla razvijati ova vrsta djelatnosti. Rješenje je pronađeno kupovinom parcele u poslovnoj zoni Dr. Franjo Tuđman u Starim Skucanima u općini Kapela. Ishođenje građevinske dozvole i svih potrebnih suglasnosti potrajalo je do rujna 2024. Odrađeni su poslovi vezani uz uređenje parcele koja je spremna za početak gradnje objekta. Paralelno je ishođena i dozvola za rad s mobilnim postrojenjima tipa Aries 250 i Aries 300, koji je nabavljen tijekom 2024. godine. Probni rad postrojenja je obavljen s nekoliko vrsta otpada: beton, građevinski otpad, cigla, glomazni otpad, drvo i sl. Utvrđeni su kapaciteti i mogućnosti. Obavljena je obuka i školovanje ljudi za te poslove te certificiranje strojeva.
Važno je istaknuti da s obzirom na sve ishođene dozvole, strojevi mogu raditi i na izdvojenim parcelama, u slučaju kada netko treba takvu vrstu usluge. Planovi u narednom razdoblju su veliki. Prije svega tu je izgradnja hale i pratećih sadržaja na parceli za koju je ishođena građevinska dozvola. Nabava opreme i uređaja koji bi trebali omogućiti da se što veća količina otpada prevede u koristan proizvod. To je i osnovna vizija i cilj tvrtke. Dosadašnje ulaganje u razvoj ove djelatnosti iznosi preko $500 000, a planira se još ulaganje od preko $1 milijun do završetka prve faze. Novim ulaganjima žele svojim klijentima osigurati vrhunsku uslugu u zbrinjavanju neopasnog otpada koji će u najvećoj mjeri završiti ne na deponiji otpada, već kao novi kvalitetan proizvod. Treba istaknuti kako tvrtka Nacional svojim aktivnostima pridonosi očuvanju i zaštiti okoliša u mjestima gdje posluje, pri čemu se prodajna mjesta i pogoni tvrtke nastoje uklopiti u sam okoliš. U budućnosti tvrtka Nacional d.o.o. usmjerit će se na širenje poslovanja vezanog za gospodarenje otpadom i na daljnje edukacije djelatnika, usavršavanje u poslu, osobni razvoj i stvaranje karijere. U Nacionalu d.o.o. znaju da je čovjek ključ uspjeha, stoga ulažu u svoje zaposlenike, potiču ih i nagrađuju. Posebna prigoda za nagradu dugogodišnjih zaposlenika je i ovogodišnja 30. obljetnica postojanja tvrtke.